Ćao svima, dobrodošli u Irenas Cafe. U ovom videu idemo vidjeti kako odgovoriti na pitanje kako si, kad vas netko sretne na ulici. Kao i do sada, lista riječi i dodatni materijali vas čekaju na Patreonu, link je u opisu videa dolje. Ovo je nešto što često čujem od svojih učenika koji jako dobro govore hrvatski ili čak koji provode po nekoliko mjeseci u Hrvatskoj. To je nešto što je, mislim, teško svaki put kad se preselite, kad odete živjeti negdje na neki duži period. Male kulturološke stvari koje zadaju glavobolju. Pa idemo vidjeti dva načina na koji možete odgovoriti na ovo pitanje. Znači, situacija je sljedeća. Šetate se po ulici ili ste možda u zgradi, naiđete na susjeda ili na nekog poznanika i osoba vas u prolazu pita kako si, što ima, odnosno formalno kako ste, što ima. Prva stvar koju možete reći je gdje idete i što radite, koji je plan. Dakle, ako na primjer idete na tržnicu, reći ćete evo, idem baš na tržnicu, moram kupiti to i to, moram kupiti voće i povrće. I možete uzvratiti pitanje, pa možete reći a ti, a vi, gdje idete, kako ste. Broj 2 je da kažete zaista kako ste. Ako vas neko pita, dakle, kako si, što ima, evo, nije loše, ili evo, može malo bolje, ili odlično. I onda naravno uzvratite, a ti, a vi. Dakle, dva jednostavna načina ako se nađete u situaciji da vas netko pita kako si, što ima u prolazu, znači samo odgovoriti gdje idete, ili broj 2, kako ste. Odgovore držimo kratkima i ne ulazimo u detalje da kažete imam migrenu ili neki problemi koji vas muče. Osim ako niste susreli ste s prijateljem, onda možete ući u više detalja. Inače, držimo onako odgovore laganim, površnim, samo za malu čakulu, za usputno čavrljanje. Nadam se da vam je ovo pomoglo. Lista riječi, ako želite podržati moj rad, provjerite svakako Patreon zajednicu. Šaljem vam svima veliki pozdrav i vidimo se skoro. Ćao, čao!